Neka blagdani započnu. Disney predstavlja. Imamo li mi kakav običaj, Elsa? Žao mi je, Ana. Moja je krivica što nemamo obiteljski običaj. Svene! Ovih blagdana Idemo pronaći obiteljski običaj za Elzu i Janu kako se ne nadaju. pridružite se potrazi. Jesi li za? Au! Idemo od vrata do vrata tražiti obiteljske običaje. Naša obitelj radi slatkiše. Šećerna bomba! Znači, oboriš stablo, pa onda njegovo truplo ukrasiš svječicama. To mi se sviđa! Provaljivanje u kuće? Na Božić? Može! Vidi još jedan sob! Vukić! Opa! Stvarno se dobro zabavljamo! Novi Disneyev kratki film. Idemo im pronaći običaj! Nema ništa bolje nego se koji put riješiti odjeće. Snježno kraljevstvo. Olafova pustolovina. Moćni kolač! O, fuj! Nisam ga ni osjetio. Nikad nismo skupa, to je Samo u kinima. Uz film Coco. Uskoro u 3D.